Samo u studiju Novog dana Ivana Bilušić iz Udruge hrvatskih sudaca. Još jednom dobar dan, dobrodošli. Zašto obećanje ministra o kojem govorimo cijelo ovo vrijeme sada više odjednom ne važi? Pa ne znam zašto ne važi. Evo, mi i dalje jako pažljivo slušamo i mogu reći da i mi isto možemo reći da za međusobno poštivanje poštujemo izvršnu vlast, da za držanje do svoje riječi, držanje do obećanja, ne za štrajk, štrajka nema. Mi provodimo mjere upozorenja i mi samo tražimo ono što je obećano prošle godine, dakle da se donese cjeloviti zakon koji će urediti pitanje plaća sudaca, odnosno pravosudni dužnosnika. Kada ste prvi puta čuli ili suočeni sa ovakvom vizurom ili tvrdnjom da ono što je ministar rekao u 5. mjesecu prošle godine više ne važi, odnosno da vladu više ne obavezuje? Što se tiče spominjana klauzule rebus sic stantibus, to je doista nešto što je poznato u pravu. Ta klauzula u situacijama da ugovor ne vrijedi ako dođe do bitno promijenjenih okolnosti u odnosu na vrijeme kad je dogovor nastao, ali do tako bitno promijenjenih okolnosti daje nemogućnost ispunjenja. Mi vidimo da se državna blagajna dobro stoji, evo i svim izvješćima i pokazateljima ona dobro stoji, tako da ne znamo što bi to bilo toliko nemoguće za ispuniti. S druge strane, mi nismo iznenađeni. Razumijemo i poštujemo da je izvršna vlast iznenađena sa štrajkom službenika koji se dogodio prošle godine i sa potrebom povećanja njihovih plaća. Međutim, podsjetit ću, još 2021. godine je izvršna vlast počela spominjati reformu plaća u državnim i javnim službama, jednaka plaća za jednaki rad. Pa onda 1. svibnja 2023. godine su bile izjave doći će do tektonskih promjena vezano za sustav plaća. Prema tome, mi doista nismo iznenađeni da je trebalo riješiti sustav plaća državnih službenika, a pogotovo državnih službenika u pravosudnim tijelima na koje i mi iz udruge smo upozoravali već dugo vremena da su doista na jako niskim granama i da zbog toga imamo problem sa nepopunjenim radnim mjestima službeničkim i namješteničkim diljem sudova. Tako da ne vidim šta se to novo dogodilo, ali evo, doista poštujemo da je to iznenadilo izvršnu vlast. Kad govorimo o cijeloj ovoj situaciji, da još jednom pojasnimo, je li vama do sada u pregovorima bilo jasno rečeno ovo što smo čuli i jučer, a to je da za mandata ove vlade indeksacija plaća sudaca neće biti? Je li vam to itko do sada u tom pregovoru, razgovoru koji ste vodili, dijalogu na takav način jasno rekao? Mi moramo sjesti i razgovarati, dakle sudbena izvršna vlast i doista postići neki dogovor. Dobar je pokazatelj, dobar je pomak što smo pozvani na razgovor, dakle predstavnici Udruge hrvatskih sudaca će se odazvati pozivu i ići na sastanak sa ministrom pravosuđa i uprave. Taj pomak, taj sastanak nas upućuje da će biti razgovora o konkretnom rješavanju ove situacije, da će biti konkretne ponude. Pa stoga pričekajmo da čujemo kakva će ta biti ponuda. Naravno, potom će, nakon što to čujemo, će se raspravljati na tijelima Udruge hrvatskih sudaca i zauzeti stav kakva je ta ponuda, je li to nešto što je nama prihvatljivo ili nije. Tako da pričekajmo da vidimo kakva će biti ta ponuda. Vratio bih vas još jednom na taj detalj jer mislim da je jako važan. Dakle, iz pozicije javnosti stekao se dojam da je ministar govorio o tome da nije bilo dovoljno vremena za ispuniti ovaj zahtjev koji je zapravo obećao u 5. mjesecu, da će se o tome razgovarati. Barem iz pozicije javnosti činilo se da je to zapravo put da se odgodi ili traži neko novo rješenje, jer da to što je bilo obećano do 1.1. ove godine nije ispunjeno zbog nekih drugih razloga koji su bili važni za vladu. No, nismo nikada čuli do sada ovako jasan stav. Je li on bio vama izrečen na razgovorima do sada? Bez obzira na sve mjere, na mjere upozorenja, indeksacija plaća nikada neće biti u mandatu ove vlade. Ono što smo mogli čuti u javnom prostoru od izvršne vlasti da je indeksacija prihvatljiva. I indeksacija je prošle godine i dogovorena da će to biti ugrađeno u cjeloviti zakon. Radna skupina koja je osnovana pri Ministarstvu pravosuđa i uprave, u kojoj su i suci sa različitih sudova, je trebala napraviti nacrt toga zakona, međutim ona se sastala svega 2 puta. 2 puta očito nije dovoljno i nije se došlo do dogovora i do rješenja kako bi trebao izgledati taj nacrt. Još jedno, kad govorimo o tome da su se bitno uvjeti promijenili, premijer kaže sljedeće: sudski službenici su štrajkali zbog velikog povećanja plaće sudaca. Je li to vaš dojam da su sudski službenici
štrajkali zato što su sucima bile povećane plaće ili zato što su njihove plaće bile krajnje mizerne i male ili niske? Mislim da brojke su tu vrlo jednostavne. Sudski službenici, namještenici prije povećanja koje su dobili nakon štrajka i su imali plaće 500-600 eura u prosjeku. Mi čak imamo, dakle u tom trenutku prije povećanja, imali smo čak i službenike na sudovima. Primjerice, u računovodstvu su bili službenici čija plaća je bila ispod prosječne plaće koja se isplaćuje u Republici Hrvatskoj, pa im je zbog toga trebalo isplaćivati prosječnu plaću. Dakle, to su doista bile sramotno niske plaće državnih službenika i naravno da je to kulminiralo sa njihovim nezadovoljstvom i sa njihovim štrajkom i dobro je što se došlo do povećanja njihovih plaća i mi to podržavamo i na taj način se može utjecati da popunimo kadrovska mjesta, ali i dalje mi upućujemo na to da i u novom sustavu reformi plaća u državnoj službi i dalje su službenici u pravosuđu najniže rangirani u tom rangu plaća. Dakle, i dalje to je pozicionirano na način da ta plaća nije atraktivna, odnosno da to radno mjesto nije atraktivno. Još jedan detalj. Objavljen je i službeni dokument komisije, izvješće o vladavini prava za 23. poglavlje Hrvatska. O njemu se raspravlja u Briselu. Na dnevnom redu među ostalim zemljama je i Hrvatska. I u tom se izvješću doslovno navodi: s obzirom na razvoj stanja može se zaključiti da na pitanju razine plaća sudaca, državnih odvjetnika i sudskog osoblja radi, ali još nije riješeno. Prema preporukama Vijeća Europe plaća sudaca trebalo bi biti razmjerna njihovoj struci, odgovornosti, te biti dovoljno da ih zaštiti od prinuda koje bi utjecale na njihove odluke. Venecijanska komisija također je izjavila da je dostatna naknada potrebna za smanjenje opasnosti od korupcije državnih odvjetnika. Koliko je ovaj stav Europske komisije ili pismo koje ste uputili europskim institucijama u ovom trenutku pritisak prema vladi koja tvrdi da ipak neće izvršiti ova indeksacije ili obećanja koje su dali svojim... Niti jednoj državi, niti jednoj vlasti naravno da nije ugodno ako se u izvješću Europske komisije prikaže negativna situacija, evo što se tiče sudbene vlasti, odnosno pravosuđa u cjelini. Međutim, podsjetila bi tu na još jedan detalj. Rule of law izvješće prošle godine javno objavljeno. Tada je već u njemu, u tom izvještaju, napisano ono što se u tom trenutku događalo, a to je da je sucima dano obećanje da će do kraja 2023. godine donijeti se cjeloviti zakon. Europska komisija kontinuirano prati situaciju u Hrvatskoj, tako da ne iznenađuje i ovaj daljnji razvoj situacije, a mi smo naravno u ovom cijeloj situaciji, kada smo razmatrali sve moguće korake koje možemo poduzeti prije ovog krajnjeg koraka koji je doista nije dobar za nikoga, nije dobar za naše građane. Dakle, prije mjera upozorenja smo poduzeli taj korak da smo poslali pismo Europskoj komisiji i dodatno ih obavijestili o tome u kakvoj situaciji se nalazimo i koji je problem sa plaćama sudaca. Možda najvažnije pitanje u ovom trenutku je sljedeće. Ako indeksacije nema, a to je sada vrlo jasno, što će onda biti temelj na osnovu čega će Udruga sudaca odlučivati o daljnjim koracima? Točnije, ako nema onog što su bile temeljne zahtjevi ili stvari zbog kojeg se krenulo ove mjere upozorenja, kakva će onda biti odluka Hrvatske udruge sudaca o eventualnom nastavku ovih mjera upozorenja? Ja ne bih tako postavila stvari. Najprije nećemo unaprijed nagađati niti kakva će biti ponuda, niti kako će na tu ponudu reagirati tijela Udruge hrvatskih sudaca i hoće li prihvatiti ili neće prihvatiti ponudu. S druge strane, mi smo potpuno realni da kakva god da bude ponuda, čak i ako bude pitanje može li se odmah riješiti cjelovit zakon, to nije pitanje koje se može riješiti u 2 dana. Dakle, ne može se niti napisati zakon, niti proći cijelu zakonodavnu proceduru. Dakle, u ovom trenutku i dalje je nama fokus na cjelovitom rješenju, ali za koji možemo postići dogovor, dakle dobiti jednu čvrstu garanciju, jedna čvrsta jamca, dakle ne samo puko obećanje, nego da se možda uspostavi neki dogovor oko dinamike cijelog rješavanja tog pitanja. Dakle, postoje različiti modaliteti kako mi možemo riješiti pitanje cjelokupnog zakona već sada,
a da to ne bude sad odmah sutra donošenja tog zakona, što naravno je nemoguće i nerealno. Kakva bi bila ta procedura obveze i može li se uopće vlada obvezati na nešto što bi trebala ispuniti u idućem mandatu nakon izbora ako je potpuno nejasno tko bi ta nova vlada mogla biti? Može li vlada preuzeti uopće takvu obvezu da se obveže da će nakon izbora ispuniti neki od zahtjeva dogovora? To ćemo vidjeti. To ćemo vidjeti kakva će biti njihova ponuda i šta se onda tu da o toj ponudi raspravljati. Tako da to bi sad bilo sve u sferi nagađanja. Ipak, ako je ponuda ista kao što je bila do sada, dakle, ako je jedina ponuda koju vlada u ovom trenutku ima i ovaj dodatak o kojem se sada govori od dodatnih 150 eura, što će biti odgovor sudaca? Što je vaš osobni odgovor ako se ponovo pojavi ministar na razgovoru i kaže sve što smo ponudili do sada je jedino što nudimo i dalje u ovim pregovorima? Mislim da je vrlo jasno i da u ovoj našoj međusobnoj komunikaciji da naša jednoglasna u smislu naših svih ogranaka odbijanje ponude samo materijalnih prava koja spadaju na naš sporedni zahtjev u cjelovitom zakonu, mislim da bi bilo potpuno suvišno dalje razgovarati o tome i da nema potrebe da se ista ponuda odbija, ne znam, 5, 6, 7 puta. Tako da ovo što smo pozvani na sastanak, što je izvršna vlast spremna sjesti i razgovarati, što vidjeli smo u javnom prostoru izjave ministra, dakle, žele konstruktivan dijalog, nas upućuje na zaključak da će doista doći do konstruktivnog dijaloga, a to uključuje neku novu ponudu. Kakvi su sada podaci tjedan dana nakon štrajka oko toga koliko je sudaca zapravo u mjerama upozorenja? Vlada više ne iznosi detalje o sudskim spisima, odnosno o tome koliko je sudskih ročišta održano, koliko nije. Kakvi su vaši posljednji podaci o odazivu na štrajk hrvatskih sudaca? Naši podaci su i dalje preko 85%, dakle jedna stabilna brojka sudaca koji provode mjere upozorenja, koji ih naravno provode potpuno odgovorno u skladu sa zakonom, u skladu sa uputom predsjednika Vrhovnog suda. Dnevno smo, vidjeli smo kada su izlazili ti podaci, dnevno preko 1000 ročišta odgođeno, što isto upućuje, naravno da nije sve odgođeno i ne smije biti sve odgođeno, da smo vrlo oprezni i vrlo odgovorni u tome, ali mjere se provode kako je i planirano do petka, dakle do 2. veljače. U četvrtak je sjednica Upravnog odbora Udruge hrvatskih sudaca na kojoj će biti odlučeno bilo ako je nova ponuda, kakva je ta ponuda, bilo što ćemo dalje, dakle sve će biti odlučeno u četvrtak. Je li bilo pritisaka da se štrajk uruši, odnosno da se mjere uruše same od sebe i da suci odustanu od svojih zahtjeva? Ne znam na kakve pritiske mislite. Pritiske u smislu da se odgađaju predmeti koji su recimo važni, hitni, posebno kad je riječ o predmetima koji se tiču takozvane brige o zdravlju za djecu. Što se tiče provođenja mjera i ročišta koje će se odgađati, svaki sudac je tu apsolutno odgovoran i pažljiv u tome koje će predmete odgoditi i kako će doista provoditi ove mjere upozorenja. Mi doista vjerujemo da su tu suci odgovorno postupili i to nije nama nepoznata situacija. Mi inače svakodnevno u svom radu se susrećemo sa velikim brojem predmeta i sa predmetima o kojima prijeti nenadoknadiva šteta, dakle koje moramo prioritetno uzeti u rad. Dakle, to nije nikakva nova situacija za nas. Međutim, potpuno razumijemo svakog građanina kojemu je njegov predmet, dakle sudski spor bilo kakve vrste, da je tom građaninu to najhitniji predmet, da mu je jako bitan i da osjeća da će mu nastupiti šteta ako se odgodi ročište, ako dođe do bilo kakvog zastoja u dinamici rješavanja tog predmeta. Dakle, čak i u predmetima koji zakonom nisu propisani da su hitni, mi razumijemo da se građani tako osjećaju i mi poštujemo takav njihov osjećaj i zato smo maksimalno oprezni i odgovorni pri provođenju ovih mjera. No, istakla bi nešto još drugo što mislim da mi suci nismo dovoljno u javnosti komunicirali, da približimo građanima u kakvim uvjetima radimo. Godišnje na sudske sudove se priljeva preko 1.200.000 predmeta, u nekim godinama i 1.300.000 predmeta. Kad gledamo posljednje 3 godine, mi otprilike taj broj rješavamo, dakle cijeli priljev
Prošle godine zbog ove situacije sa zastojem zbog štrajka službenika se malo smanjilo, ali svega za 17.000. Dakle, i dalje je to brojka preko 1 milijun, ogromna brojka. Kad to podijelite sa brojem sudaca u Republici Hrvatskoj, ta brojka je oko 1600 sudaca, varira zbog odlaska u mirovinu i slično, tada dobijete brojku da godišnje jedan sudac rješava u prosjeku 800 predmeta. To je ogromna brojka. Mi imamo radnih dana u 23. godini 260. Sad zamislite, jedan sudac godišnje 800 predmeta u 260 dana. Taj sustav je na takav način postavljen jednostavno neodrživ i mi to želimo javnosti približiti, ta brojka predmeta koja stiže na hrvatske sudove, kojima se mi moramo nositi, koje mi želimo biti učinkoviti i što brži i želimo i mi doprinijeti da se ne događaju situacije da sporovi predugo traju, da nerazumno dugo traju. S druge strane, nam ta brojka od ogromnog priljeva i od ogromne količine spisa koje mi imamo jednostavno objektivno ne pomaže ubrzati cijele te postupke. Tko je odgovoran za to? Ne bih rekla da je jedan čimbenik odgovoran. Složila bi se čak sa izjavom ministra pravosuđa i uprave da svi trebamo, dakle svi koji sudjelujemo u sudskim postupcima, svi trebamo raditi na tome i da se poboljša percepcija i da se poboljša učinkovitost. Dakle, to može biti i kroz poboljšanje uvjeta naše rada, kod poboljšanja normativnog uređenja, dakle kvalitetnih zakona, kroz poboljšanja materijalnih uvjeta rada naših službenika. Dakle, može i kroz sudjelovanje i aktivnosti odvjetnika, državnih odvjetnika, građana. Dakle, svi trebamo zajedno raditi na tome da to bude bolje, da to bude učinkovitije i da to bude brže i zato mi želimo progovarati o problemima s kojima se mi susrećemo i što nas sve sprječava da mi budemo brži i učinkovitiji i da našim građanima brže pružimo pravnu zaštitu. Jeste li u tih 5 ili 7 godina mandata vidjeli da se nešto bitno promijenilo u sustavu što bi smanjilo tu količinu pritiska i broja slučajeva koje dolaze na sudove? Mislite čijeg mandata? 5-7 ove vlade. Ove vlade. Mi moramo priznati da u mandatu ove vlade prvi put nakon 25 godina je došlo do povećanja osnovice plaća sudaca i to prvo 2019. godine kada nam je vraćeno 6% koje je oduzeto svima koji primaju plaću iz državnog proračuna još 2009. Dakle, prvi put tada i sada ovo 2023. kada je došlo do povećanja osnovice za daljnjih 13%. Dakle, s te strane, da, poduzeli su aktivnosti. Vidimo i brojne zakonodavne inicijative predlaganja zakona, dakle normativne aktivnosti. S te strane to doista vidimo. Međutim, još se puno toga može napraviti i mislim da jednom sinergijom, zajedničkim suradnjom i sudbene i izvršne vlasti, dakle dvije ravnopravne grane vlasti, se tu ima prostora za još puno toga napraviti. O kome ovisi? Hoće li u petak biti završene ove mjere ili će se nastaviti? Pa cijelo vrijeme sve ovisi o izvršnoj vlasti koja je dala obećanje i koje nije ispunila. Dala je samo obećanje da će cjeloviti zakon biti donesen do kraja 2023. godine. Pa naravno da smo u siječnju 2024. primijetili da to obećanje nije ispunjeno. Hvala vam na razgovoru. Hvala.